široj javnosti, moja bi kandidatura dovela do polarizacije unutar HDZ-a. Ja to ne želim, ja na to imam pravo. Osobnih ambicija, ja se neću kandidirati za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, želim da iskoristimo to vrijeme za tu promidžbu unutar stranke, za pripreme za parlamentarne izbore. HDZ mora pobijediti. Sve one prijatelje koji su ohrabrivali da se kandidiram, molim da svoj entuzijazam usmjere na izbornu promidžbu za izbore za Hrvatski sabor, kako bi HDZ pobijedio na tim izborima. To je najvažnija stvar, u tome ću se osnovno sjeti. Podupirate li gospodina Plenkovića? Molim. Podupirate li gospodina Plenkovića? Molim sve svoje prijatelje, sve one koji su podržavali, koji me podržavaju, koji su osobljivali da se kandidiram, da se usmjerimo na parlamentarne izbore, što moramo pobijediti. Ako bude samo jedan kandidat, znači da ćemo kod jednog kandidata podržati. To je najvažnija stvar. Što se tiče nekakvih napisa o nagovaranju, moram reći da sam od osnovne škole samostalna osoba, imam puno poznanika koji imaju različita mišljenja, međutim ja samostalno donosim odluke o sebi i o svom životu, tako sam to činio i oko angažmana u HDZ-u, a to smo na kraju kao jako svog odlaska kad sam bio mlad čovjek u Francusku, na doktorat, na strukovno. Hvala. Imajte nekakve potice. Sve sam rekao, svi s njima, hvala.